Evo, sve vas skupa pozdravljam, zahvaljujem što ste došli na ovu pres konferenciju koju smo organizirali i na koju smo vas pozvali zbog jučerašnjeg tragičnog događaja na trajektu Lastovom, na trajektu Jadrolinije, na Malom Lošinju. Događaj koji nas je sve skupa jako potresao i uznemirio. Nažalost, tri člana posada Jadrolinije su izgubile život, četvrti član je ozlijeđen i dobra vijest je da je njegovo zdravstveno stanje stabilno. Ja prije svega želim izraziti duboko žaljenje i sućut obiteljima poginulih članova posade. Također mogu potvrditi da je uprava Jadrolinije u kontaktu sa obiteljima, da su ponudili svu moguću financijsku pomoć. Trenutno je Lučka kapetanija zajedno sa Državnim odvjetništvom, sa Agencijom za istraživanje nesreća u pomorskom, željezničkom i zračnom prometu, Državnim odvjetništvom te naravno policijom na terenu gdje se istražuju svi elementi jučerašnjeg događaja. Istraga je u tijeku i nakon što se istraga dovrši ćemo imati i službeno priopćenje svih onih koji sudjeluju u ovoj istrazi i pravovremeno ćemo obavijestiti putem vas medija cjelokupno zainteresiranu javnost. Naravno, svjesni smo interesa i vjerujem da ćemo vrlo brzo imati i rezultate te istrage. Jadrolinija ima dnevno 6 isplovljavanja na čak 57 brodova i ovakav događaj je nezapamćen. I svima nama je u interesu da se istraga čim prije dovrši, da vidimo što se točno dogodilo, što je uzrok ovog događaja i ukoliko je to ili tehnički ili ljudski faktor da se takve događaji u budućnosti spriječe. Želimo još jednom poručiti da s obzirom na toliki broj i linija i brodova koji prometuju dnevno na našoj obali, da je to pokazuje da ovaj izolirani, nažalost, nesretni slučaj koji se dogodio jučer, da ipak je naš sustav koji je jedan od većih u EU, da je siguran za sve putnike. Znamo koliko znači i Jadrolinija i općenito koliko znači cjelokupni sustav i za stanovništvo na našim otocima, ali i za razvoj gospodarstva, za turizam. I još jednom se zahvaljujem svim djelatnicima Jadrolinije koji svoj posao obavljaju savjesno i odgovorno svaki dan i po lijepom, ali i po vremenu, ali i po nevremenima kada je i jak vjetar i oluje. Ja se još jednom zahvaljujem svim članovima posada Jadrolinije na njihovom predanom i odgovornom poslu. Još jednom naglašavam, očekujemo vrlo brzo rezultate istrage da se pokaže što je uzrok ovog događaja od jučer. Vrlo potreseni, cijelo vrijeme smo u kontaktu i sa i unutar ministarstva vlade, u kontaktu sa upravom, u kontaktu sa nadležnim institucijama. Ne bih htio prejudicirati rezultate, vidimo da u medijima u ovom trenutku izlaze neslužbene informacije, pričekajmo malo i onda ćemo utvrditi. Nama je stalo da nakon što se istragom utvrdi što je rezultat, da se to više nikada u budućnosti ne ponovi, odnosno da se ovakvi događaji preveniraju na vrijeme. Ivana Prezesnovite vas pita, Ministarstvo uprave Jadrolinije, Ministarstvo i uprave Jadrolinije više puta upozoravalo na sjedne probleme, krivnu politiku kupnje brodova, štednju floti. Što ste nakon toga poduzeli? Pa evo, svi bi mi htjeli da su svi brodovi Jadrolinije potpuno novi, međutim, kao što sam rekao, Jadrolinija obavlja dnevno 6 isplovljavanja, ima 57 brodova i nije moguće financijski ni realno da su svi brodovi u potpunosti novi. Uprava je imala određene investicije u smislu nabavke novih brodova, trenutno su u pripremi i dokumentacija za 6 novih plovila. U ovom trenutku imamo nabavku u Jadroliniji za 3 nova katamarana i to je proces koji traje i koji će trajati. Nakon što ovo nabavimo i za nekoliko godina će trebati obnoviti i ove koje se sada nabavljaju. Ja ne bih htio spekulirati jel problem i uzrokove nesreće na Lastovu, starost samog broda ili nešto drugo, pričekajmo pa ćemo vidjeti.
ali naravno da cijelo vrijeme smo u kontaktu sa upravom Jadrolinije, apeliramo da se posao, odnosno da sigurnost na brodovima Jadrolinije bude na najvišem mogućem nivou. Ste zadovoljni radom uprave Jadrolinije? Smatrate li da postoji njihova odgovornost, treba li neko podnijeti ostavku, direktor Sopta? Pa gledajte, država putem Agencije za obalni linijski promet podržava ovaj veliki sustav obalnog linijskog povezivanja. Mi imamo 50 državnih linija koje država subvencionira sa čak 67 milijuna eura. Ta sredstva su u odnosu na 2017. godinu povećana za 47%. U najavi proračuna za 2025. ta sredstva će biti dodatno povećana. Nama je stalo prije svega da sigurnost svih putnika bude na visokom nivou, također da linije koje obavlja Jadrolinija, ali i ostali prijevoznici, budu što učestalije i da se život na našim otocima odvija bez poteškoća, odnosno sa što manje poteškoća u odnosu na taj promet. Da nam da presjek, vam govoriti ja o detaljima što je pisalo u samom brodskom dnevniku. Ono što mogu reći da su svi članovi do sada bili iskusni i da su imali dosadašnje iskustvo upravljanja brodom. A netko dao naredbu da posada da izađe, bude iz programa, a to nije posada sama napravila? Da, vi sada ulazite u detalje same istrage, o čemu ja sam u startu rekao da ne bih govorio, sve ćemo znati vrlo brzo i razumijem ja vašu želju za informacijom i želju sveukupne javnosti, ali u cilju same istrage je da sada u miru oni koji rade svoj posao bave ga i da nas izvijeste i o tome i o tim pitanjima kojima vi sada postavljate ih. Pokaže mi se da je uzrokovao kvara tehničke prirode, hoće li to za posljedicu imati potrebu provjere tehničke sposobnosti ostatka flote ili neki problem može biti sad u sredstvu turističke sezone? Gledajte, lučka kapetanija obavlja preglede redovno svake godine i tako je obavljen pregled za ovaj brod. Kažem, u sklopu cjelokupnog rezultata istrage će biti točno naznačeno kada je obavljen pregled lastova, ali svih ostalih brodova, tako da moja poruka danas je svim putnicima da mogu biti sigurni i da mogu se pouzdati u Jadroliniju i sve djelatnike Jadrolinije, koji, ponavljam, obavljaju svoj posao savjesno i odgovorno. Nažalost, nesretni događaj se evo, dogode i na svima nama je da vidimo kako i na koji način možemo unaprijediti sustav da se u budućnosti ništa slično ne bi dogodilo.